Molim vas, želite li vi raditi? Prvo da. Pitanje. Da. Želite li raditi izvan policije? Drugo pitanje. Mi smo željeli... Ne samo, molim vas, postoje zaključci vlade koji su uključeni gdje u Sabor informirani. Postoje liste koje se pomalo realiziraju. Vi znate da je s prve liste primljeno skoro 50 ljudi, s druge isto nešto, stvari se odvijaju, možda ne sve, možda ne onakvom brzinom kako bi svi skupa htjeli, ali će se zaključci vlade koje je primio na znanje i Sabor realizirati. Vi isto tako znate da neki vama bliski tu koji su bili su primili poziv da dođu na razgovor u pravosudnu policiju su to odbili. Ja ne znam zašto, valjda njima ne treba raditi. Ja sad samo vas pitam, ako ste vi spremni, kao ovi ovdje koji prosvjedujete, raditi, ja ovdje mogu evo javno obećati da ću ja sve napraviti da u narednih nekoliko mjeseci dobijete posao. Normalno, ne za one koji imaju uvjete za mirovinu i ne za one koji ne žele raditi. I to je ključno pitanje. I normalno ključno pitanje da ja mimo stava, prvog stava i ministarstva i drugog stava koji je potvrđen na vladi, prema onim listama ćemo raditi. Dakle, oni koji nisu na listi za povratak u sustav Ministarstva unutarnjih poslova policije ne mogu se raditi. Dobro večer. Dobro večer. O, hvala to stiže. Moja majka. E, sada, drago nam je. Tako dobro. Hvala. Hvala majko i vama. Hvala. Mama, tu su policajci, prosvjednici, tu su već 279 dana. Gospod Vlado. Bog prijatelj. Bog. 279 dana vidim gdje spavaju, gdje žive od ovih komunističkih progonitelja. Kad upravo u akciji su. Bog, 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 Bog. Došli smo da vas pozdravimo i da vam kažemo. Bog Bora. Da vam kažete. Da, što nije u redu. Molim. Što nije u redu. Traži se da se Bor unese unutra u crkvu i nema nikakvih problema. U protivnom zapovjedi zakona da se Bor uklopi. A zbog čega je problem ako je Bor tu? Jer ako ne znam, možda znate da je danas Badnjak, sutra je Božić, naš najveći praznik kršćana. I ja bih to htio, budući da mi je onemogućeno da ga proslavim kod kuće sa svojom obitelji, da ga bar proslavimo ovdje na pristojan način, do nekle. U redu je, ja vas razumijem sve, ali zapovjed takva. Ruska maska se prije. Evo, upravo uklanjaju Bor. Jeste, vi je komunalno, gospodine. Spoki, spoki. Spoki, sve. Da im čestitam Božić. A, da im Božić čestitaš. A možda, možda je Hrvat, da, trebalo bi ga pitat. Evo, upravo su, žandarmerija je odnesla. Evo, to ti je hrvatska policija. To su drugovi iz Račanov kabineta. Evo, Bor koji je bio postavljen na Badnjak. Na Badnjak, sad je završio u komunalnom poduzeću. Dakle, sastanak je zakazan po predlogu ministra Lučina. Da bi dogovorno pokušali rješiti problem policajaca prosvjednika. I počeo je sastanak i ministar Lučin u jednu minutu se osvrnuo jasno, rekavši da je ljut što smo pozvali novinare i da nismo trebali, a da njegova briga nisu policajci prosvjednici, nek se rješavaju svoje probleme kako znaju i umiju, a oni da će raditi kako su radili do sada. Kad je upozoren na prošli sastanak i njegovo obećanje da će riješiti dogovorni problem, rekao da rješavajte putem suda i to je sve. Ja sam ga upozorio da je on policajce prosvjednike javno oklevetao pred Hrvatskim saborom da su kriminalci, da nemaju sudsku spremu, da nisu dostojni za tu službu, digao se i tjerao nas i vrat. Ja sam mu rekao da oni trpe i njegov on, policajci prosvjednici i njihove obitelji, da bi njemu valjda njemu stalo da izvrše kolektivno samoubojstvo i tako tome slično, on je opet ponovno sjeo i rekao da se njega to ne tiče, da možemo ići što se njega tiče da je sastanak gotov. Taj čovjek nije dostojan da obnaša bilo koju javnu funkciju.
i dužnost, a kamoli da bude ministar tako bilo ministarstva kao što je ministarstvo unutrašnjih poslova. Niti je stručan, niti je moralan. A da nije stručan, neka se pokaže izvoli, on pokazati svoje diplome. A o moralnosti dovoljno je to da javno kaže pred Hrvatskim saborom